Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Bliži se vrijeme upisa u srednje škole. Koju školu odabrati, tema je i dilema brojnih školaraca, no i roditelja, a danas ćemo predstaviti jednu strukovnu školu. Moj gost je gospodin Luka Mladinović, ravnatelj Industrijsko-obrtničke škole. Dobar vam večer, dobrodošli. Dobar večer, Ivo. Evo, gospodine Mladinović, vaša škola je posljednjih godina doživjela, možemo reći, transformaciju u moderno obrazovno središte, a sve više i projekata u koje ste uključeni. Kako ste zadovoljni evo proteklim periodom? Pa ja sam i zadovoljen i nezadovoljen. Uvijek može bolje, ali mislim da smo u okviru svojih mogućnosti postigli uistinu zavidne rezultate, da pokušavamo dizati pedagoški standard, pokušavamo pratiti tehniku nove tehnologije i uključivati ih u procese obrazovanja, pogotovo u praktičnu nastavu i da kroz praktičnu nastavu, kroz određene projektne zadatke, da učenici mogu stjecati svoje znanje i vještine i kako bi bili pripremljeni uistinu za tržište rada. Evo, malo prije emisije smo razgovarali o nužnosti centra kompetencija. Što bi on doneo i što bi on značio? Znamo, Virovitičko-podravska županija već radi na tome. Što bi on donio kod nas? Pa radimo i mi na tome, da se ne krivo ne shvati. Naime, sad je otvoren javni poziv je od Ministarstva znanosti i obrazovanja, gdje će se formirati, dakle, i aplicirati na centre kompetentnosti u pojedinim županijama. Po našem mišljenju, mi kao županija i grad Slavonski Brod smo nekako najbliži i najviše i imamo djelatnika u tom zaposleno, to je zapravo područje strojarstva i brodogradnje. Unatoč tome što Đure Đaković ne egzistira kao što je egzistirao prije, ali tu postoje tvrtke koje su proizišle iz Đure Đakovića, tu postoje tvrtke koje su formirane od privatnih poduzetnika, da li oni koji su radili bili u Đuru Đakoviću ili su posebno se formirali u tom području. Smatramo dakle da bi to bio jedan od najvećih aduta. Osim toga imamo tu veleučilište u Slavonskom Brodu i imamo naravno naš strojarski fakultet. Tako da bi imali te dionike sve zaokružene na jednom mjestu. I obrazovni i realni sektor. Tako i mogli bismo i mi težimo da to bude u jedan uistinu respektabilan centar gdje će moći dolaziti iz drugih krajeva u taj naš centar na edukaciju upravo iz područja strojarstva. Kad malo razmislimo i ovakvu analizu radimo sada, pa mi naša škola zapravo je nekakav već centar za područje i strojarstva, imamo jedan dio elektrotehnike jer nam su to sektori koji se mi bavimo, ali naravno to sve što radimo to su većinom zastarjeli strojevi. Oni jesu u funkciji, oni su redovito se servisiraju, a kroz taj centar bismo dobili dakle uistinu top strojeve, top opremu koja je na tržištu i koja se koristi u realnom sektoru, tako da učenici kroz taj dio svog praktičnog dijela bi bili odmah mogli ući u tržište tamo gdje budu radili u tvrtkama i vrlo malo samo prilagodbe za strojeve na kojima će raditi će moći odrađivati te svoje zadatke. Znamo da je za vaše škole nekoliko velikih projekata financiranih sredstvima europskih fondova. Imali kakvih novosti? Možemo li se pohvaliti nečim već što je odrađeno? Pa mi smo, evo, prošle godine nismo imali vlastiti projekt niti mobilnosti, niti smo imali vezan za Evropski socijalni fond, ali smo bili partneri. Partneri smo svake godine i prošle godine smo imali suradnju sa institutom iz Sevilje i njihovim dijelom, dakle to je jedna agencija kao naša agencija za strukovno obrazovanje i srednje škole koje educiraju polaznike, namjerno kažem polaznike, jer kod njih se nalazi uz redovne učenike i ovi koji se vraćaju iz procesa rada, dakle na doškolavanje. Dakle, to je jedna heterogena skupina koja radi na sličnim poslovima kao što radimo i mi. Isto tako, završili smo projekt međunarodne suradnje, takozvani K2, na području matematike u strukovnim školama,
nositelj projekta je bila Bugarska, mi smo bili jedan od partnere. Tu su proizašli jedni kvalitetni materijali za matematiku baš trogodišnjih škola, to je kolegica Marijana Zaržinski vodila, uspješno smo ga odradili, sve smo naplatili i bila je dosta edukacija i jedna velika korist zapravo za našu školu iz toga područja. Trenutno smo u projektu zavarivanja, dakle da stvaranja novih modula u postupku zavarivanja sa učilištem iz Uljanik iz Pule i ove godine smo počeli, evo sad je u tijeku projekt opet sa kolegama iz Španjolske, Italije i Velike Britanije na pravljenju jednog edukacijskog programa vezanog za 3D printanje. Moramo spomenuti, evo i u siječnju su podijeljene diplome za već poznati Optimonti program, projekt koji je služio za usavršavanje kadrova na optičkim instalacijama, ako se ne vjeruje. Je, tako je. To je sad već druga skupina koja ide preko Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Prvo smo kroz projekt odškolovali i sad smo 12 polaznika uspješno educirali i povratne informacije su pozitivne, gdje su oni isto tako našli mjesto na tržištu, ne samo u tvrtki Elbrod, nego i, nažalost, širom svijeta. Imam upita iz jedne tvrtke iz Osijeka da uspostavimo suradnju u tom području, jer, kao što znate, mi smo jedini koji to radimo u Republici Hrvatskoj, pa su u tijeku pregovori na koji način to izrealizirati, kako bismo njihove polaznike educirali i da bi imali određene certifikate. Kad pričam na ovu temu, valja spomenuti i da je strukovno obrazovanje posljednjih godina dobilo na značaju i Europska unija izdašno podupire ovakve programe zapravo. Upravo strukovnog usavršavanja. Pa strukovno usavršavanje i obrazovanje je zapravo kod nas jedan najveći dio srednjoškolskog obrazovanja. Jedino što to ulaze i četvrogodišnje škole koje, možemo kazati, samo dio svojih učenika educiraju, osposobljavaju za tržište rada, a jedan dio nastavlja školovanje u struci. Dok naših 80-90% nakon završene škole su kadri sposobni, dakle, odmah ići u realni sektor, u svijet rada i mi upravo sve snage usmjeravamo u tom pravcu da budu zaista stručni, sposobni, kako se to kaže, kompetentni u tom svom zanimanju i kako bi pridonijeli razvoju i gospodarstva, a i društva u cjelini. Moram to kazati da evo, unazad mjesec dana i više, zovu me ljudi iz realnog sektora jer traže naših zanimanja, znači da uspostave kontakte sa našim trećim razredom, učenicima trećih razreda koji ovih dana upravo rade završni rad, kako bi ih regrutirali u svoju tvrtku, pokušali, dakle, na neki način usmjeriti ono što specijalizirati, što se kod njih radi i jednostavno mi zapravo nemamo dovoljan broj učenika, pogotovo kad je riječ o strojarskom tom sektoru, dakle, bravari, monteri, zavarivači, CNC operateri, limari, recimo obrađivači lima, kako se, to ćemo upisivati, to je jedno zanimanje, elektroinstalateri i sve elektrostruke koje imam, kao što smo naši ovi elektromonteri, elektroničari, mehaničari, pa i autorekciju. Dakle, to su sve zanimanja koje mi sad ne školimo u velikom broju. Znači, imamo ih po godini, u generaciji ih ima do desetak, ali imamo asortiman veći tih zanimanja i vidjet ćemo šta će uspjeti. Prošle godine smo imali isto kampanju gdje su došli poslodavci na svečanu podjelu završnih radova, gdje su opet se predstavili, isto tako uspostavili kontakt
povratne informacije su pozitivne. Mogu kazati da je velika većina ih završila u tim tvrtkama, da su potpisali ugovore, da su se doeducirali i da su danas neki od njih već nažalost po Europi rade i to je ono što sam htio pitati. Nažalost, tržište rada evropsko koje je otvoreno ulaskom u Europsku uniju je zapravo odvuklo dosta naših kadrova van, tako da Hrvatska se već danas suočava s tim nedostatkom majstora općenito i stručnjaka u određenim područjima. Istina je, ove tvrtke koje sam ja spomenuo, tu sam mislio tvrtke poput naše montaže, Đuro Đaković montaže i to su uglavnom tvrtke koje rade vani. Znači, naš kadar zaposlen kod njih i rade vani. I dobro imaju primanja, dobra su primanja, i redovita su primanja. E sad, ako tamo se oni snađu pa nađu nešto bolje, to je opet teško i poslodavcu njih zadržati. Ali ono što je sad, što mogao bih kazati, da ta sva obrtnička zanimanja imaju također i stipendije od Ministarstva gospodarstva preko Hrvatske obrtničke komore, a oni koji nemaju, dakle koji nisu obrtnička zanimanja, poslodavci im daju, dakle, stipendije da u toj isto razini, jel, sklapaju s njima ugovore i da bi ih odškolovali, organizirali, što kaže, ili bi rekli odgojili upravo za svoj posao, za tu svoju tvrtku, kako bi imali oni korist jedni i drugi od njih, naravno. Sigurno ako imate stipendiju da ste vezani određenim ugovorom, i ta ugovorna obveza traje, ne znam, 3 do 5 godina, 6 koliko već se dogovore. I onda, znači, imaju poslodavci, imaju radnike, a ovi se mogu razvijati, pa nakon toga opet slijedi dogovor kako će dalje i što će. Evo, dugogodišnji ste ravnatelj. Koliko je zapravo teško danas podizati tu ljestvicu kvalitete obrazovanja u Hrvatskoj? Koliko je teško pratiti trendove i motivirati same učenike? Primijetio sam na web stranicama vaše škole da vaši učenici dosta putuju čak i po Hrvatskoj i Europi u potrazi za edukacijama, pa čak i nastavničko osoblje. Pa evo, to su projekti koji nam to omogućavaju, nešto pokušavamo sami, nešto sa tvrtkama, dakle, da bude ciljano. Opet se vraćamo te nove tehnologije na sve, taj tehnološki razvoj koji mi moramo pratiti, koji ovdje još nije dovoljno mjeri stigao, jel? Zato željno očekujemo da se centri kompetencije formiraju. Ali, znači, moramo mi opet i svojih sredstava i na koncu i idemo kod drugih partnera, partnerskih škola, kao što idemo, recimo, pa imamo tu našu susjednu školu i prijateljsku i partnersku školu, industrijsku školu u Novoj Gradiški, gdje određene programe nadopunjujemo, oni kod nas, mi kod njih, pa i, recimo, srednja strukovna škola Vice Vlatković Zadra, također nam je jedna partnerska škola gdje puno stvari oni, recimo, imaju u tehnologiji, ali malo imaju manje učenika, znate, onda mi to iskoristimo. Pa, ne znam, imamo tu elektrostrojarska škola iz Zagreba, iz Selske, pa strukovna škola srednja iz Velike Gorice. Dakle, to su jedne partnerske škole, to je proizašlo zapravo iz onog projekta gdje smo imali projekt automehatroničara i projekt instalatera kućnih instalacija. Dakle, ostali smo na okupu i sve novine koje možemo mi napraviti ovdje ili oni tamo uvijek razmjenjujemo, pa čak idu, znači, i nastavnici i učenici naši idu tamo, njihovi dođu ovdje i u tom smislu se nadopunjavamo i pokušavamo dići jedan nivo strukovnog obrazovanja praktički na nivou države. Mislim da je to jedan dobar primjer suradnje škola, dakle, nismo mi nikakva konkurencija, mi smo suradnici, da, tako da dižemo nivo obrazovanja u svim dijelovima Lijepe naše. Evo, na početku uvodu emisije sam rekao vrijeme upisa nam slijedi u srednje škole.
Kako ste zadovoljni zapravo razvojem situacije posljednjih godina, što očekujete ove godine? Od samih kvota pa do broja upisanih učenika. Pa nažalost učenika je sve manje, znači koji izlazi iz osnovnih škola, iz osmih razreda. Mi pokušavamo zadržati broj raznih odjela, broj zanimanja, koliko je u našoj mogućnosti, s tim da se smanjuje broj učenika u raznom odjelu. Mi mislimo da bi možda trebalo malo okrenuti pilu na drugu stranu, da bi malo trebalo više dozvoliti učenicima, dakle, da samostalno biraju. Biraju oni i sada i roditelji su ti. Međutim, ne bismo trebali baš dozvoljavati da se u visoko tako zahtjevne škole kao što su gimnazije i tehničke škole upisuju učenici sa nemotivirani. To nije ništa problem, ništa to nije nikako vrijeđen, nego ima nas nemotivirana, više motiviranih, ima nas koji smo... Ja zapravo pričali smo prije, mislim, nestale su one crte nekadašnje legendarne gdje koju je trebalo zadovoljiti neke kriterije. Da, koje je ispod crte, koje je iznad crte i tako dalje. Nema toga više. I onda bismo time dobili na kvaliteti kompletnog obrazovanja, ne samo strukovnog, nego cijelog srednjoškolskog obrazovanja i na koncu sve se to dalje provlači kroz učilišta, odnosno veleučilišta i fakultete, a roditelji su ti koji na koncu odlučuju. Mi pokušavamo roditeljima dokazati da su naše škole, pogotovo ove trogodišnje škole, škole koje pripremaju za život, znači da će dijete nakon, ako imalo ima sposobnost, ima smisla za određene aktivnosti, da nešto svojim rukama napravi, da kreira i tako dalje, da ne mora puno, što znači puno, da ne mora stalo sjediti za knjigom i čitati, a ne zna o čemu se to radi, nego na konkretnom zadatku to radi i usput se to objašnjava. Znači, aha, to je ovdje je osnova, recimo, fizika, ovdje je elektrotehnika, ovdje gdje su dijelovi iz strojarstva. Dakle, sve to treba povezati, onda to lakše ulazi. Jel? I kad čovjek naiđe na nekakav problem, pa ga teško riješi, nakon dužeg vremena ga ipak riješi, onda to najduže ostaje i onda će uvijek buduće znati kako će to riješiti, neće praviti greške. A naravno, oni koji su, da tako kažemo, koji imaju veće afinitete, koji su sa više temelja došli u srednje škole, neka oni nastave, neka idu u pravcu svog obrazovanja, dakle, ne samo teoretskog, i oni moraju praktični dio raditi, ako govorimo o malo svakoj struci, bila to čak i filozofija i sve ostalo, vi morate imati negdje struku, ne odraditi taj dio da ste sigurno ono što govorite. Jel, ako niste to iskusili, ako niste tu jaki, onda ne možete biti uvjerivi ono što govorite. Jasno. Kad spominjate struke, da podsjetimo, u vašoj školi učenici se zapravo u školu, odnosno obrazuju za tri osnovna područja, među kojima je jedno i obrazovanje odraslih zapravo u vašoj ponudi. Evo, pa možda da spomenemo koja su to zanimanja, bilo je i novih nekih. Je, u sektoru strojarstva najviše imamo zanimanja. To je negdje oko 60-70% su zanimanja u strojarstvu. Uh-huh. Dakle, to su trogodišnja sva zanimanja. U elektrotehniku imamo i računarstvo, imamo promet i logistiku i osobne usluge. Osim toga, dakle, kroz obrazovanje odraslih imamo sva ta zanimanja na doškolavanju i prekvalifikaciji. I treba reći da imamo također obrazovanje odraslih, to je na neki način doškolavanje, to vam je program tehničke škole, dakle tehničar za računalstvo i tehničar za vozila i vozna sredstva. Znači, jedno u strojarstvu, jedno u elektrotehniki, da bismo zadovoljili želje tih naših učenika. Govorim konkretno našim učenicima, da mogu kroz godinu dana položiti razliku programa 3 godine i 4. godinu kroz takozvanu konzultativnu instruktivnu nastavu. Znači, za godinu dana mogu to završiti. Istina, to se mora platiti, ali opet, znači, vremenski ništa ne gube. Yes. Mogu. Nema to puno učenika. Mm-hmm. Oni opet koji su ambiciozni, oni koji imaju veću motivaciju i mogu opet ići na državnu maturu. Mi njih prvo šaljemo u tehničku školu, jer imaju
pravo, dakle bez da plaćaju, i tamo se dogovaraju, vide šta, kakvi su tamo uvjeti, i neki ostanu, neki dođu kod nas, to je sad već na njima. A osim toga što mi moramo, znači, biti fleksibilni, upravo pratit će ove nove tehnologije. To znači, to su područja osposobljavanja i područja usavršavanja. Kako u strojarstvu, tako i u elektrotehnici. Pa evo, osim toga našega, kontinuirano radimo zavarivača, bravar, monter cjevovoda, imamo limar, izolater, imamo rukovodne licence strojevima, imamo ove iz područja elektrotehnike, to je monter optičke instalacije, to smo napravili novi program, i zadnji program koji smo napravili, program osposobljavanja, to je monter dizela. Tu smo u suradnji sa tvrtkom Simplex, jer su oni iskazali potrebu da imaju stručni kadar, pa smo u suradnji s njima napravili taj program, proslijedili, dakle, u dogovoru sa Agencijom za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih, izanalizirali ga, znači isfrizirali taj program, dakle, da bude sve na jednom mjestu, i taj program je verificiran u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, i evo, jednu skupinu smo iz tvrtke Simplex educirali, kako bi, i oni, dakle, oni obično rade, su na terenu, dakle, cijela Evropa oni rade, i da, znači, imaju certifikate upravo za to svoje zanimanje. Naravno, teorijski dio smo mi odradili, a praktični dio je odrađen u tvrtke Simplex, jer oni su tu u istinu veliko iskustvo, pa su naši ljudi u suradnju sa njima, dakle, i napravili taj program i odradili taj program, evo ovi koji su bili ti polaznici, znači to su iskusni već radnici, su vrlo zadovoljni, i oni kažu da sve ovo što se radi kod nas, sve ovo što naši znaju, da je to daleko više nego što Evropljani znaju. Dakle, malo našeg, više treba organizacije, nego li što mi se znamo snaći i što znamo odraditi iz područja struke. Tako da ne bi se složio sa onima koji kažu da nam strukovno obrazovanje i obrazovanje općenito u cjelini nije, ništa ne valja, ima puno dobrih stvari, samo treba ih usmjeriti i treba, znači, zajednički vidjeti što je dobro, što treba mijenjati, a pogotovo mi u strukovnim školama moramo, rekao bih, kontinuirano mijenjati, jer se tehnologija mijenja i moramo se prilagoditi tim novim tehnologijama. Evo, spomenuli ste dobru suradnju sa ostalim školama na području cijele Hrvatske, pa evo, primijetio sam da ovih dana tradicionalno sudjelujete na natjecanju solarnih automobila u Sisku. Tamo ste već postigli određene zapažene rezultate posljednje godine. Pa je, evo, sutrašnji dan se bliži, naši sutra putuju poslije podne, u petak će biti određene edukacije, prezentacije, a u subotu je glavna utrka. Mi idemo za svojim automobilom koje smo nešto modificirali, pokušali smo nešto postići na brzini. Imamo ove godine vozačicu, namjerno smo to stavili, jer to je učenica koja je, to je odlična učenica koja je završava za vozača motornog vozila, i hoćemo da ona se složila, i već je ona to pomalo uvježbala vožnju tom automobilu. Dakle, ona će biti glavna tamo, ima zamjenik je vozač, i idu naša dva mentora koji će tamo sudjelovati. Mi ne pucamo neke visoke pozicije, jer dosta smo osvojili što smo trebali osvojiti, mada ne znači da taj športski duh, natjecateljski duh treba staviti u drugi plan. Bitno je da ono što smo napravili, da je to uistinu dijelo naših učenika i mentora, i da svake godine nešto novo napravimo i usavršimo, tako da osim toga te brzine i taj dizajn bude nešto drugačiji, jer se boduje i dizajn automobila, znači i oprema koja se ugrađuje. Pa evo, što bude. Nikad se ne zna, možda iz vaših klupa jednom izađe neki novi Mate Rimac. Pa eto, vidite. Da, dobro. Mate Rimac je uistinu jedan vizionar koji je uspio to
sve, rekao bih, izorganizirati. Mi svake godine posjećujemo tvrtku Rimac automobili i tako da uvijek naši malo se nađu, pogledaju, vide nekakve ideje i mogu ih prenijeti svako ovdje, pogotovo na taj naš kakav je, ali neko rekao sklepan i tako dalje, nema veze, to je naš proizvod, to je napravljeno u našoj radionici, mi ga možemo mijenjati, dorađivati i to je bit svega. Bit je da učenici, znači, sudjeluju sa svojim mentorima, da oni, i to više struka, ne samo jedna struka, tu su vam i električari i mehatroničari. Kad treba opet nešto izvesti, imamo tu, sad smo malo ove godine nešto dizajn napravili, drugi pa imamo autolakire koji se svoj dio odradili. Dakle, to nas pitaju, to učenici radili. Pa jesu, uz vodstvo mentora. Ali mi imamo ta zanimanja koje mogu to napraviti. Jel? Neki, naravno da nema, imamo radionice, imamo opremu. Dakle, moguće je sve napraviti, ali uz vodstvo mentora. Evo, to je ono što... Spomenuli smo projekte što europske, što ove na lokalnoj razini. Pa evo, moram vas pitati kako inače ocjenjujete suradnju sa lokalnom zajednicom. Stoji li vam nadležne upravna tijela na raspolaganju? Pa stoje, uvijek su stajale i stoje u okviru svojih mogućnosti. Opet se vraćam na ono što tvrdim i treba tako realno shvatiti. Da nismo mi jedna škola u Brodsko-posavskoj županiji, ima tu i ostale škole koje imaju svoje potrebe. Mi iniciramo znači projekte koje želimo i što bi trebalo u našoj školi napraviti, a onda se dogovara dakle plan razvoja za godinu, za dvije godine, za pet godina. Dakle, neka, moramo znati, biti strpljivi kad ćemo doći na red i to onda funkcionira. Opet bih htio kazati ono što smo mi kao škola, što nas čini možda posebno, mi imamo prednost, a to je da imamo taj svoj vlastiti prihod koji nam koristi za pedagoškog standarda. Dakle, mi jedan dio pokrenemo ili u dogovoru sa pročelnicom upravnog odjela i kažemo, mi ćemo ovo platiti, vi ćete ovo i tako da na neki način se nadopunjava. Sve to u istom cilju. Jasno. Dakle, dizanje pedagoškog standarda u našoj školi, a tako vjerojatno i druge škole. Mi sad ne ulazimo u politiku svih škola i hoćemo da budemo, da i taj naš rad, naš trud, naših profesora, naših strukovnih učitelja, a na koncu i učenika da bude prepoznatljivi i da imamo svi, kad nešto napravimo, kad to smo mi napravili, to je naše. Jel? Jasno, da imate i određene reference, samim time i preporuke za buduće učenike. Pa jasno je, da. Evo, samo da nam je više učenika i malo motiviranijih učenika, onda bi tu bili daleko bolje. Dobro, tu su već i više instance koje moraju na demografskoj slici poraditi. Pa da, tu mi nismo, to nije naše područje, ne možemo mi, područje djelovanja, kako se to znala kazati, vojno, jeli? Ali moramo se uklopiti ovo što imamo u to okruženje. Ono što sam primijetio posljednjih godina i što već možemo reći preraslo u tradiciju je da često organizirate posjete učenika poduzetnicima s ovih prostora. Je li po vama malo i ojačala ta sinergija između obrazovnog sektora i realnog ovdje, bar na našem području? Pa vidite, ne samo posjete, nego mi surađujemo sa realnim sektorom u smislu organiziranje praktične nastave. Jer mi smo škola dakle, koja ima puno sati praktične nastave. Bez te praktične nastave ne može se postati majstor određenog zanimanja. Mi nismo škola koja samo vodimo da vidi ono što je neko područje. Recimo, ne možemo mi sad ići. Mi idemo, odvedemo ih u firmu, da li u sastavu Đure Đakovića. Sad mi pada na pamet recimo gore ova naša rasklopna trafostanica u Podvinju. Tu oni ne mogu raditi praksu. Ali mogu vidjeti tu opremu koja radi na visokim naponima koju oni uče teoretski. Ali oni koji rade praksu u elektri, oni će se i sresti s time. Nisu svi. Mi pokušavamo u svim zanimanjama ih rotirati. Da ide jedna grupa, ne znam, jedno polugodište u tvrtku, pa druga u drugu, opet se rotiraju. Znači, da malo i poduzetnici
uspostave kontakt sa tim učenicima, da vide tko je, tko, jel, da ih mogu eventualno, kako bi se reklo, jel, malo promotriti i procijeniti, razgovarati s njima, da vide što oni tu su kadri i što mogu, dakle, poslije za njih učiniti, drugim rječima, da ih malo privuku upravo to svoje područje, jer kroz taj rad u realnom sektoru, to je stvarno ono što treba raditi. Ne možemo mi ovdje pripremamo u našoj radionici i upravo te programe dogovaramo. Znači, jedan dio mi odrađujemo, oni tamo nadograđuju u tome. I to je taj smisao, kako se to danas voli kazati, dualnog obrazovanja. Mi smo u tom obrazovanju već godinama, bilo je dvojni sustav, sad je jedinstveni model obrazovanja, ali i ovi koji nisu obrtnička zanimanja, isto tako idu tvrtke od zavarivača, od montera i obrađivača, CNC operatera. Dakle, bez toga, bez te suradnje, ne možemo kvalitetnog radnika napraviti i majstora za to područje. Jer od same posjete ne možemo, nema ništa. Jasne. Ali da je suradnja dobra, sigurno da je. I kažem, i oni nas trebaju i mi njih trebamo uvijek, što god, sad pogotovo ako traže kadrove, a isto tako kod održivanja praktične nastave, mi im preporučujemo roditeljima da se jave tamo, da potpisuju ugovore i da mi onda naši mentori to prate i organiziraju. I taj dio, znači taj dio kod njih i našoj školskoj radionici se nadopunjava i mislim da time dobijemo na kvaliteti i da su učenici vrlo pripremljeni su upravo za realni sektor, za to tržište rada. Evo, za sam kraj, rekli smo, vrijeme upisa, možda upravo preporuka i roditeljima i učenicima koji nas gledaju iz osnovnih škola. Evo, mislim da ste puno toga i sve rekli, čime se bavite i što sve učenici mogu postići u vašim klupama. Pa vjerojatno nisam sve rekao, ali neka odu na našu web stranicu, neka vide šta imamo i Facebook stranicu, neka odu malo pogledaju što se tu radi. Mada mislim da se te informacije šire velikom brzinom i da se zna što se kod nas radi. Da, ako upiš nas u školu, da će imati mogućnosti, dakle, sami sudjelovati kroz rad, kroz svoje kreacije, kroz svoje zamisli u određenim projektima, da će moći otići i na određena studijska putovanja gdje će tamo u europskim okruženjima vidjeti šta rade njihove generacije, što rade njihova zanimanja i da mi svoje vlastite projekte također imamo i da će moći sudjelovati u određene struke, određene zanimanja. Opet pozivam sve, prije svega roditelje, da razmisle, da procijene dobro, razgovaraju sa svojom djecom, oni su premladi koji teško mogu donijeti odluku, ali im se može sugerirati, može im vidjeti na jedan način što im to nudi, što im se to nudi i kako će na koji način danas sutra to moći kapitalizirati i da budu korisni sebi, prije svega obitelji, zajednici u cjelini i da budu korisni članovi ovog društva. Da na taj način eto i mi kao škola pomažemo tom našem gospodarstvu koji nema dovoljno kadrova u ovom trenutku, digli su određeni nivo i nagrađivanja, dakle plaće su podigli, redovite su plaće. Znači, tko hoće, može se naći u tom svijetu. Mi ih očekujemo, dođite nam u što većem broju, mi smo tu da vam pomognemo i da vas usmjerimo u ono zanimanje koje ste upisali. Ako niste baš željeno upisali, morat ćete za godinu dana vidjeti da ste možda trebali neko drugo zanimanje. Opet postoji mogućnost da se promijeni zanimanje uz odluku nastavničkog vijeća, ali morate biti radini, morate biti na nivou, dakle da vas hvali i razrednik koji vas daje drugom razredniku i onaj koji vas prihvaća, dakle neće biti nikakvih problema. I možete nakon toga se usavršavati, osposobljavati, dakle možete dalje napredovati
jednim možda malo sporijim ritmom, uh-huh, ali ćete biti temeljiti i danas sutra ako i završite više visoke škole, ćete daleko lakše savladavati ono, onaj teoretska znanja ako ste puno toga prošli u praksi. Evo, sve je rečeno. Hvala vam puno na gostovanju u emisiji. Molim lijepo. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem presingu. Hvala vam što ste odvojili vrijeme i bili uz naš program. Lijep pozdrav do sljedećeg četvrtka.